Uskoro da vidimo šta to stiže uskoro. Aleksandra Tadić-Cipka ovoga jutra sa nama. Dobro jutro, dobrodošla. Dobro jutro, bolje vas našla. I Jelena Govedarica, glumica. I sad kažu kako vas dve sad zajedno. E, pa zato što se potrefilo da smo, evo, ovo jutro zajedno, ona je baš u mom projektu. A ko je iz čijeg projekta? Da, ona je iz mog. Da. A šta je ona u svom projektu? E, ona je u mom projektu Mladoženjina kuma, pošto sam ja napravila jednu svadbu u toj mojoj modernoj bajci koja je 28.6. u Akademiji 28 u 20 časova, da se po prvi put dešava jedna svadba gdje muž dolazi sa 3 kume, pošto ja igram, jel te, onako jednu opterećenu ženu, svim ovim praćenjem muža, tu su raznorazne stvari, sve radi ona kako ona želi. Tako da onda ono kaže revanš ili ofanziva. Dolazi sa 3 kume čovjek, da. Tako da će to biti jedna super, to je inače moj 61. autorski projekat, moda i gluma, gdje sam ja kompletan autor, scenarista, koreograf, glumac. Milica Miljuš i ja igramo te uloge, ona igra tetku, ja sam nećaka koju ona udaje. Sve javne ličnosti, TV lica, ljudi iz različitih profesija su stavljeni uloge. Oni će se menjeti, jel tako, iz igranja u igranje? Jeste, da. Tako da je to jedna onako nesvakidašnja, jedan nesvakidašnji miks u kome je spojena moda, muzika, sport, znači sve umjetnosti, da kažem. Otkud je inspiracija za toliko projekata? Dakle, evo, 61. projekat. Vrlo izazovno, simpatično, zanimljivo, savremeno, ali opet treba smisliti, opet treba to negde se nadahnuti za to sve. Da, pa evo, upravo sam sad sa njom pričala da kad se ovo sve desilo da se može održavati nešto. Ja sam u roku 7 dana odradila posao koji se realno treba raditi 7 mjeseci. Postavljala sam uloge i kako god vam ko dođe u projekat, vi njega vidite i tako dopisujete scenario. To su neki moment, ali ja kažem, mi svi koji se bavimo glumom, evo sad kad gledam gospodina snimatelja, ja kupim fore, kako se on ponaša i to ću poslije da prenesem na scenu. Za kamera, šteta ne može da ga snimi kamera. Jao, Mariću, hoćete vi da učestvujete u projektu? Kako neće, on je mene pitao da li može da igra kod mene. Ja kažem, ali ja Mariću ne igram ništa, ovo je idealan trenutak, evo. Da, tako da eto, bit će to onako jedan, da jedna zanimljiva... To bi bio super performans. To bi bila... Cipka, ima li pesme ili samo glume? Kako sad? Ne može. Mariću, vidite šta se dešava. Sve pevačice odoše u glumice, a ja kao glumice nikako dodem u pevačice. To je bio zahar, zašto ni... On je tolike probio. Ne mogu, Betula je meni već dao 3 pesme i ja sad moram samo da se... Da uđem u lik. Ti to možeš kao glumica. Možemo malo da se zamenimo, što da ne. Ja sam rado prihvatila poziv od Jelene da učestvujem u njenom projektu i jako mi je drago što me je izabrala. A što se pesama tiče, ovo što smo čuli, to je moja druga pesma, a na putu je i 3. Onako pravi jedan narodnjak. Tako da... Dokle je stigla, je korona malo zaustavila? Pa jeste, taman sam... Čekaj, ti peva od završetka korone ili se još bojiš korona? Pevala sam i pevam i sljedeći vikend. Polako, mislim, ono... A gdje peva? Pa privatna proslava, ono koliko... Pa dobro, jesu ljudi veseli sad poslije korone? Pa jesu, mogu vam reći da jesu. Ovako malo kao pušteni slanca i to. Da, evo, kod nas je sala već pozorišna apsolutno rezervisana, tako da je to negdje se pokazalo. Kako su mi rekli svi ljudi u Beogradu, došla si u pravi trenutak. Mislim, to je čudno malo, ali ono što kažu, nekom je majka, nekom maćeha, jel, kad se nešto desi. Tako da, evo, kod mene se pokazalo da sam ja donijela dobru poslovnu odluku, da to bude sad, a u oktobru će biti neka druga predstava. Tako da, Kaća, zovim te i... Obavezno, kako da ne. Jedva čekamo, samo kad smo rekli sad ovaj mesec... 28. 28. Akademija 28, u 20 časova su tamo, je li tako? Cipka, kako će biti ovo leto? Mislim, generalno, već imaju neki planovi s tim da se još uvijek kao ne zna gde će, šta će. Znamo da naši pevači su najčešće i u Crnoj Gori i u Hrvatskoj da nastupaju. E sad još uvijek, jel ima nekih nagoveštaja? Pa evo, polako se otvaraju klubovi i to sve, to o tom potom ima tih veselja, privatnih proslava i to. To znam da ima, sad vidjet ćemo ako sve bude kako treba i da možemo to da odradimo. Hoćemo li mi za odjevu Cipka neku pesmu onda uživo? Samo malo da čujemo pesmu, to nam pali onoliko. E, mogu samo nešto da najavim za... Naravno. 28. je kod Jelene, a 30. juna dobijem nagradu za otkriće godine u Nišu. Bravo. Sjajno. Zaboravila sad kako se zove hotel, ali Sale je organizator i ja ga ovom prilikom pozdravljam. Svaka čast. Znači, 28. se vidimo u Akademiji 28. Cipka će nam reći svoj plan i program čim i ona sama bude znala, a do tada Možemo čujemo i nešto ovdje. Može, Cipka, uživo, nešto samo onako malo, da nam zagolistiš vašta. Može moja prva. Može. Moja si karta za sreću, bez tebe živeti neću, i preko pakla do raja, idem sa tobom do kraja. Još mi je malo jutarnji glas, ali... Hvala najlepša. Prošla si, položila si. Čim si pristala da pevaš, sve položila. Prošla test. Hvala, Aleksandra. Hvala, Jelena, vidimo se uskoro ponovo. Kolega Mariću, hvala i vama. A danas je petak. Kraj radne nedelje, mnogi se raduju petku, sutra preuzima naš jutarnji program koleginica Jovana Eremić i prekosutra. Mi se u ovom sastavu vidimo u ponedeljak. Do ponedeljka. Do ponedeljka kolega Marić na buvljaku i traži stare knjige. Tako je, tako je. Čuvajte se, ostanite zdravo i naravno budite uz program HEPI Televizije. Prijatno.